Prva i najvažnija zadaća nove demokratske vlasti u Hrvatskoj, po mome osobnom osvjedočenju, morala bi biti stvaranje svih duhovnih, materijalnih, pravnih pretpostavki za osjećaj pravne, građanske i nacionalne sigurnosti svih njezinih građana, za mir i povjerenje među njima. Tijekom 1990. godine nalazio sam se na radnom mjestu zapovjednika policijske postaje Dalj. Osnovni zadatak policije tada je bilo je održavanje povoljnog stanja sigurnosti na postajnom području. Već tada, tih 90. godina, osjećala se tenzija, osjećali su se određeni nemiri i policijska postaja je u suradnji sa policijskom upravom Osijek došla do operativnih podataka gdje se početkom godine 1991. počinje intenzivno naoružavati srpsko stanovništvo na tom području. Kako je tada, tako i danas bilo zabranjeno posjedovanje automatskog oružja, policija postavlja zasjedu u blizini mjesta primopredaje i tu hapsimo jedan broj stanovnika Dalja sa vatrenim naoružanjem. Uz kaznu prije bili su privedeni u policijsku upravu Osijek, odnosno istražnom sucu, da bi u jutarnjim satima, negdje oko 6 sati, tadašnji načelnik policijske uprave, Josip Rajhel Kir zove me i kaže: hitno, vrati se u Dalj, problemi su veliki u Dalju. I vrši se strahoviti pritisak na policiju da pod hitno oslobodi uhićene osobe sa oružjem. Kako to više nije u ingerenciji policije, dakle oni su privedeni u istražni centar, pokušavam razgovarati sa, nazovi, predstavnicima tih građana. Međutim, osjeća se tenzija da to nije stvarna briga mještana Dalja, već da je to isceniran dio i da tu treba praktički zauzeti policijsku postaju. Cijeli taj događaj traje praktički od ranih jutarnjih sati pa sve do negdje 18-19 sati predveče, kada ipak iz Osijeka uspijeva doći specijalna policija. Tada su se već tenzije malo istišale, međutim, vidjelo se da je to bilo dobro režirano, vidjelo se da je to bilo isplanirano i da to nije bilo stihijski praktički okupljanje građana. Ali taj dio praktički je bio samo uvod u ono što će se kasnije dogoditi u Borovu Selu. Ja sam preuzeo od gospodina Vajde zapovjedništvo krajem 5. mjeseca 1991. godine i od tada pa sve do 1.8. svakodnevno na naše položaje koji su bili kontrolni punktovi na ulazu u Dalj, znači prema Borovu Selu, prema Erdutu, odnosno prema Bogovi granice prema Srbiji i prema Bijelom brdu, imali smo provokacije pucano iz artiljerijskog oružja, minobacača, teških puškomitraljeza i ostalog oružja koje je bilo u arsenalu JNA. Tada policija je niti je imala s čime, niti je uzvraćala, nego je samo kontrolirala stanje na terenu i jednostavno vodila svoj policijski posao. U okupiranom već Dalju je 40 dana Dalje bio u potpunoj blokadi. Tog 31.7. na 1.8. u jutarnjim satima mi smo došli do nekih saznanja. Mi smo dobili dojavu da bi nešto se tog dana moglo desiti. Obavijestili smo službujuće u operativnom dežurstvu policijske uprave Osječko-baranjske da bi nešto se moglo desiti. Oni su rekli: dečki, tu ste, imate što imate, poduzmite sve što trebate, zaštitite prvo građane, ljude, stanovnike ovih mjesta i sebe. Ujutro u 4 sata, uz pravu artiljerijsku pripremu, koja je trajala otprilike pola sata, napadnuta je policijska postaja i cijelo selo. Granate su padale po
civilnom dijelu sela, uglavnom ovom dijelu gdje su hrvatski narod, i po punktovima prema Borovu selu i Bijelom brdu. Negdje oko pet sati je pješački napad bio na policijsku postaju. U policijskoj postaji je tada bilo određeni broj ljudi koji je imao kod sebe samo pješačko oružje, znači kratko oružje, pištolje, puške. Tako da smo na taj način branili tu policijsku postaju, odnosno sačekivali smo povratak kolega koji su bili na punktovima, jer sam dao izravnu zapovijed, ukoliko ne mogu odbraniti punktove i ulaz, da se povuku u policijsku postaju. Punktovi su se povlačili koliko su mogli, jer mi nismo bili onako, priručno smo bili ukopani, nije to neki da su bili bunkeri ili... I tog trenutka krenulo je komplet napad na ova tri mjesta, s time da je najveći napad krenuo na policijsku postaju. I najgore je bilo u jutarnjim satima, kad su već počeli upotrebljavati minobacačke, pogađali su policijsku postaju, dvorište ispred policijske postaje. I tu su već počeli prvi policajci koji su vršili službu da pogibaju. Prvi među istima koji je zadobio teške rane, policajac Palinkaš Mladen, njemu je minobacačka odnijela pola glave. I negdje u 4:10 iz pravca Borova sela, to je Savulje, počeli su tući topovi, tenkovi, sve živo što se može. I iz Bijelog brda s ove strane su išli četnici, dobrovoljci. Krenuli smo prema prvoj kući gdje je bio također naš jedan pripadnik policije, naš kolega Dragan Tomić. To povlačenje trajalo je preko sat vremena, jer su onda opet počeli pucati po nama, jer su nas vidjeli. I kad smo došli do njegove kuće, tu je bio, ajmo reći, za nas pod navodnim znacima spas. Pokojni Zdravko je nazvao telefonom u policijsku postaju, gdje se javio pokojni Glibušić Josip i rekao je: stanica je u okruženju, probajte da nam doći pomoć. Međutim, u to vrijeme su već četnici zauzeli poštu i prisluškivali su razgovore, i kad su to čuli, 10 kuća dalje, kod Filipa Đanka, također pripadnika policije, postavili su zasjedu. Ja i pokojni Cesarec bili smo jedan do drugog, međutim, on je bio ispred mene i on je u tome naletu odmah dobio prvi metak u prsa i drugi, i tako da je izdahnuo maltene meni na rukama. Pored mene je bio Siniša Magušić iz Brođanaca i mi smo bili među prvima prema četnicima. Prestalo je pucanje, zavladao je muk i onda su oni došli i mi smo morali ustati, dignuti ruke, tako da smo nas dvojica zarobljeni. Vidjeli smo kad su nas doveli u baštu kod gospodina Filipa Đanka, gdje su pojedinci još dizali ruke, među njima sam prepoznao i pokojnog Zdravka Kovčaliju, no međutim njihov komandant Jovo Čurčić je rekao: idemo u čišćenje. To je značilo da više niko ne može biti živ. Uzeli su bombe, prvo su pobacali po 15-20 bombi i onda su išli jednog do drugog, i kogod je disao dobio je metak u čelo. To je ta prava istina što se tiče naše grupe. Prvi meci su opaljeni iz njihovih pušaka, četnički oko 4:20, pol 5. Počeo napad na policijsku postaju. Dalje, bilo je 23 policajca u smjeni. Od te cijele smjene ja sam se uspio sam spasiti živ, s tim da da su me posle uhvatili, posle 3 dana sam se krio i uhvatili su me. Kada je došao tenk i transportir pred policijsku postaju, zatraženo je da se od gospodina Josipa Glibušića da se preuzme žena i dvoje djece, da se izvedu, jer su oni bili u podrumu i lakše su ranjeni od krhotina, opeke i betona. Međutim, tada je dozvoljeno, i gospodin Glibušić je držao u ruci, u lijevoj ruci, bijelu krpu, neki oblik
zastave bijele koja je znak predavanja i izveo tu gospođu i sa dvoje djece. I kad su išli niz stepenice, iz policijske postaje, tada je došla na zapovjed pobi sve. I to je gospođa Zorica kasnije nama u izjavi potvrdila, tada je iz transportera otvorena vatra na gospodina Glibušića i tada su svi policajci koji su zatečeni živi ili ranjeni, svi potučeni. Nismo imali nikakve šanse protiv tenka i šta znam, nismo ni imali na oružanje da se protiv tog isto borimo. Kad je treća granata upala, to su probojno pancirne, sve se eksplodirale u zadnjim zidovima ovaj zgrade, jel? Probile dva, tri zida pa su onda eksplodirale. Jednostavno, to mi je možda ti zadnji minut ili šta ja znam, par sekundi, spaslo život. Da sam preskočio zid u dvorištu od jedno 5 metara i uspio jel pobjeći dvije kuće dalje u jedan svinjac se sakrio i tako. Nismo imali više ni municije. Tu smo već sad punktova čuli da su pojedine kolege poginule. Da su isto također kolege koji su krenile nama da nam pomognu da se probiju do policijske postaje isto poginule. Dva kolega, Takač Zlatko i Petar Kovčalija. Također ovi drugi, kad su krenuli, isto je bila jaka borba. I poslije svega krenulo se u proboj, jer su oni već došli na 15 do 20 metara od policijske postaje. To je bilo ono, vi njega gledate, on vas gleda. Kad je počeo napad, oni su sve ćoškove, sve glavne raskrsnice prema centru, da se nama dođe pomoć, sve su pokrili sa snajperima i sa mitraljezima, tako da jednostavno i ti 100 i nešto naoružani ljudi, što je bilo u kompletnom dalju, nije moglo doći vamo da nam pomogne. U medijima se danas provlači stari, nemoćni, govorimo o Srbima i šta ja znam, nema kuće iz koje se nije pucalo. Nema kuće. Znači, iz svakog dvorišta, iz svake kuće je pucano po nama. Što snajperima, što mitraljez, što pistoljima, bacali su bombe. Bit je da to isto kažemo. Jer danas to ispada da je nas napali Srbi iz Srbije, vojska, pojedini iz Bobote, Vere, Trpinje, odakle, Bijelog brda, odakle jesu, ali mještani, govorimo o mještanima, svi su po nama pucali. Za vrijeme dok smo bili tamo, dok smo pokušavali i proboje u nekoliko navrata, radile su nekakve telefonske linije, iako mi tad nismo znali da se i to sve prisluškuje. Razgovarali smo s kolegama i čak iz Osijeka i tak dalje, pa i sa tadašnjim zapovjednikom Željkom Vajda, ja sam osobno razgovarao, gdje mi je on u jednom trenutku rekao: ne pokušavajte više doći do policijske postaje, tamo nema više živih, izvlačite se kako god znate iz dalja. A na to sam mu ja odgovorio: nije problem, mi ćemo se probiti, ako treba plivat ćemo Dunavom do Vukovara. Međutim, šta ćemo sa 2500 civila Hrvata koji stoje iza nas, koji gledaju u nas kao u bogove, a možete misliti, ja sam tad imao 21 godinu, nisam znao kuću sam sa sobom, dijete praktički, a ljudi te vuku za nogavicu i za rukav da ih ne ostavljamo, jer bilo je puno i nepokretnih i starijih osoba. Ništa, nekako do večernjih sati uspjeli smo se organizirati i bilo je tamo i starijih ljudi koji su imali nekog utjecaja, pa se organizirali i svi ti ljudi i u biti kolona civila iz dalja je krenula prema Aljmašu, jer znali smo ako već se ne može spasiti policijska postaja dalje, da nam je jedini izlaz doći do Aljmaša i pokušati Dravom se nekako doploviti, dovući do Osijeka. Ureti mi vatru! A ko tamo što ti? Ajde! Tu smo krenuli u proboj. Kad smo došli do kraja mjesta, onda smo tek vidjeli da je djelomični proboj, još nismo izašli iz mjesta, ostalo nas 3 policajca i 4 djelatnika Zbora narodne garde. Tu smo bili, znači, od 9:30 do 8 sati na večer.
to je u jednoj vrtu u Kukuruzu. I kad je pao mrak, krenuli smo se probijati, a već je onda JNA i ostale paravojne formacije, oni su postavili tenkove, samohotke u oko sela i opkolili. I mi smo na sedmero i laganim polako izvlačili smo, da smo došli u pred mjesto Aljmaš, ujutro u jedno bilo je oko 4:30, 5. Svanjivalo, mi smo došli u mjesto. U tom momentu kad smo odlučili smo odmoriti se neko vrijeme, negdje oko podne, kada je sve stišalo, poslali smo jednu osobu koja je bila tamo kao vikendaš, da nam izvidi stanje u Aljmaš. Ona je došla i kazala da je Aljmaš pust. 31. je bio najavljen neki šlep koji je trebao doći vezano za žito, voziti žito za Osijek i za ove krajeve, jer je tu bila u tijeku je bila vršitba žita i bile su još neki radovi gdje su trebali ti šlepovi prevesti žito. Tog dana sama organizacija je bila više na strani civila u Aljmašu nego na strani nas, zato što smo mi bili na mjestima, u rovovima koje smo iskopali tijekom prijašnjih dana. To jest, bili smo prema Dalju i prema Bijelom brdu, jer smo mislili da ćemo na taj način napraviti odstupnicu policajcima koji su bili u Dalju. I s naše strane, nas, ne znam, 5, 6, 7, 8, koliko nas je bilo, iz sela koji smo bili policajci, pričuvni i aktivni, pokušali smo se organizirati da idemo pomoć policijskim službenicima u Dalju, da jednostavno da razbijemo tu blokadu njima. Međutim, dolaskom do prvih kuća Dalja, tamo do željezničke stanice, naišli smo na pripadnike garde koji su nam rekli da i oni pokušavaju ući unutra, ali da ne mogu, da sa svake kuće u Dalju puca po njima, i onda je odjeknulo 2-3 tromblona prema nama i mi smo se vratili nazad prema trafo stanici, prema Ruki, jednostavno nismo mogli ići prema Dalju. Gledali smo kako nailaze tenkovi i zatim traktori sa prikolicama na kojima su bili, ja ne znam koji su te osobe bile, da li su bili iz ovog kraja ili iz onog kraja, koji su pucali cijelo vrijeme po nama. I dolaskom, bližim dolaskom prema nama, mi smo se povlačili više prema Aljmašu i negdje oko 3-4 sata smo se skoro stroz povukli na granice sela, na rovove koje smo iskopali, to jest koji su civili i mi zajedno iskopali na ulasku u selo. Osim nas došli su i kolege policajci iz Erduta i svi koji su napuštali to područje. Pokušavali smo da ostavimo tu trasu, jedan mostobran, da mogu civili iz Dalja krenuti prema nama, jer smo čuli da se skupljaju civili koji bi trebali krenuti prema nama. Do 1.8. kada smo protjerani sa ovih prostora, u 4 sata ujutro, pošto smo mi ovdje bili u Erdutu, imali smo punktove dolje, na glavnoj cesti, čuli se najprije rafale, mitraljeza, pa onda bombe, kada je počeo napad na policijsku postaju u Dalju. U roku nekih sat vremena, mi smo se onda ovdje izorganizirali, trebali smo poći tamo, ali već su počeli dovoziti ranjene i mrtve opet ovdje u Erdut da bi ih prebacili u Aljmaš, pošto nije bilo drugih puteva otvorenih. Jedan dio nas je bio na tom izlačenju, sve jedan dio je bio poslan u Aljmaš, odnosno na Aljmašku ruku, da bi spriječili pobunjene Srbe i ove iz Bijelog brda da se priključe oni napadu u Dalju. Jer smo mi mislili da će naši dečki u Dalju pomognuti sa prvom bojnom Erdutskom uspjeti odbiti taj napad od JNA i pobunjeni Srba, a mi samo da odbijemo napad, znači, Bjelobrdaca i toga, i da nesmetano ostavimo taj put siguran dečkima iz Dalja koji bude, ako bude trebalo, civila i ovi koji se preživi, da se može povući prema selu Aljmaš. Tu smo bili do nekih 11-12 sati kad su tenkovi JNA iz Preka došli, zauzeli glavnu cestu tu prema Osijeku, zauzeli, odsjekli, znači, nas od ovoga, ušli su odmah u selo Erdut, svaku ulicu, svaku su stavili na ulaz u ulicu tenk i transporter, i mi smo bili tamo sve do prikupljali te, počeli izdolaziti već civili iz Erduta sa autobusom, tu je dovodio i brat i bilo je tu normalno naši dečki vazdani. Oni su dovozili te civile i odmah su isto priključili, jer su bojali da neće oni doći u Aljmaš. Već su tenkovi došli do samog ulaza u Aljmaš i onda smo mi tamo izminirali taj prilaz, te surduke za Aljmaš i čekali normalno taj šlep da odveze. Najprije taj šlep odvezo negdje oko 11-12 sati, odvezo civile,
I kasnije smo mi negdje oko 4-5 sati uspjeli zaustaviti brod. To je bio sisački Lloyd, ili ne znam kako se, brod se zvao da li Kumanovo, Sutjeska, ne znam, nija. To i onda nas, on je ostavio ovdje šlepove i prebacio je nas za Osijek. Kad smo došli u mjesto, prvo smo se sami pogledali jedni i druge, vidimo šta je. Niko nije znao za obitelj, jer nas trojica, policajaca, mi smo bili stanovnici mjesta Dalja i tu smo imali roditelje, tu smo imali supruge, tu smo imali djecu, tu smo imali rođake, prijatelje, nismo znali ni za iste, da li su živi, da li nisu živi. A isto tako nismo ni znali za ostale kolege, da li su uspjeli da se probiju iza nas i da li još ima koga živog. U jutarnjim satima smo odlučili da krenemo u Aljmaš, da se spustimo u Aljmaš. Kad smo se spuštali u Aljmaš, vidjeli smo tugu, jad, bijedu, ono najgore što može čovjek da vidi, kao ne mogu usporediti kao potrese ili nesreće, ali bilo je, biraj auto koje želiš, ali ne možeš s autom otići nigdje. Ljudi su ostavljali po cesti svoje aute, ključevi u autima da se spase. I mi smo došli do nogometa igrališta u Aljmašu, nikog nismo zatekli. Kad smo se približili nogometa igralištu, iz jedne, to je Vrbik onako, izašlo je par ljudi. Čim su vidjeli da ide hrvatska policija, tu se okupilo još jedno oko 100-150 ljudi. Da bi zapovjednik policijske postaje Dalj, Ivan Kovčalija, uspostavio vezu. Popeli smo se na jednu brdo i tu smo uspostavili vezu, on je uspostavio vezu, jer zamjenik načelnika u upravi Osječko-baranjskoj, mi smo se uvijek u razgovoru, ako smo na jedinici, znači u Aljmašu smo. I on je non stop preko veze vikao jedinica, i ovaj je rekao, znam, tu si. I mi smo znali da će doći nama pomoć. I po podnevnim satima došao je jedan mještanin Dalj planine i rekao da para vojska i ostali JNA vojska idu čistiti naselja. I mi smo onda došli do Dunava samog, uzeli smo jedno 4 čamca, 5, i te ljude, prvo jedan dio policajaca i te mještane koji su želi, uputili smo se na ušće Drave u Dunav. I računali smo, u šumi smo, voda oko nas, ne, ako dođe pomoć, bit će dobro, a ako ne, i tu ćemo se boriti ako dođu da čiste. I tek smo onda shvatili da je puno nas tog trenutka izgubilo prijatelje, roditelje, braću, radne kolege. I tu ispred policijske uprave smo se zavjetovali kad smo došli u Osijek da ćemo bilo kada, kako se ikad vratimo, podigli spomenik svojim kolegama i nismo tražili nikakvu pomoć od nikoga. Svi policajci koji su ostali živi, aktivni, pričuvni, su dali donacije i mi smo 98. 99. godine formirali, skicirali spomenik, jednostavan, jedan ljudski spomenik za sve te koji su poginuli. U ekshumaciji koja je izvršena u Dalju, utvrđeno je da su svi imali prostirane rane u glavu, pored ostalih rana. Znači da su svi na njima klasični ratni zločin izvršen. '20.6.1991. godine ustrojena je policijska postaja u Tovarniku sa djelatnicima koji su došli na ispomoć iz PU Varaždinske, znači policijske uprave Varaždina. Mi smo pored naših ovih osnovnih zadaća radili i osiguranje mjesta Tovarnika sa 4 punkta. Znači punkt smo instalirali tamo na ulazu u Tovarnik od pravca Šida, južno, odnosno iz pravca mjesta Ilinaca, vamo prema Vinkovcima i normalno sjeverno prema Vukovaru. Imali smo najava
prolaska kolona vojnih vozila koji su se kretali u pravcu Mirkovaca, odnosno Orolik pravcu Negoslavaca prema Vukovaru. Oni su osiguravali kolone njihovih ljudi koji su išli na smjene na položaje prema Vukovaru, odnosno u Mirkovce. U povratku su osiguravali prijevoz ljetine, znači žita koji je to vrijeme bio ovršen kako sa traktorima, tako i sa velikim, naime, kamionima. Su svakodnevno to radili, osiguravali i prevozili to žito u pravcu Šida. Prišli su određena pokretanja, prebacivanja okolo sela, ali stvarao se i obruč oko mjesta Tovarnika sa razlogom da oni kao rade, odnosno da imaju vježbe. Tako da je 29. prva granata pala od iz pravca juga, odnosno iz pravca Srbije, odnosno mjesta Ilince. Tada su pukim slučajem nastradala dva čovjeka u kući koja je srušena, a su ti ljudi srpske nacionalnosti. Taj dan, to je bio petak, taj dan je nastavljeno granatiranje, porušene su mnoge kuće, zatim naveče kada je nastupilo zatišje, pregledali smo punktove, utvrdili da od naših ljudi i svih onih koji su bili s nama na punktovima su svi dobro, znači nisu ni ranjeni, ni nije bilo ni poginulih. Znači 21. drugi dan napada na Tovarnik, isto tako do podnevnih satima je počelo granatiranje, da bi 22. nedjelja uglavnom vozila, transporteri i tenkovi sa pješaštvom ušli u mjesto Tovarnik, gdje su bili prisiljeni svi napustiti Tovarnik normalno, neko u svom pravcu gdje misle da je najsigurnije. Tako da su većina stanovništva uglavnom se uputila prema mjestu Njemci, znači južnije, gdje još nije bilo okupirano, znači gdje je još bilo slobodno teritorije. Ja sam se uputio u mjesto Lovas, odnosno u mjesto Ilok, gdje sam se nalazio eto do 17.10. ja i nekolicina mojih djelatnika iz naše policijske postaje. Ja sam rođen u ovom kraju, završio školu u ovom kraju, zaposlio se početkom 90. u policiji, zajedno sa građanima i loka otišao u progonstvo i cijelo vrijeme, kao i većina naroda iz ovog kraja, žudio za povratkom u ovaj kraj. Mirnom reintegracijom sam se i vratio na područje grada Iloka. A dogodilo se da je u ovom našem području vojska zauzimala selo po selo, tako da je u Iloku u jednom trenutku krajem 91. to jest u 8. i 9. mjesecu na području grada Iloka bilo preko 15.000 stanovnika, znači iz okolnih mjesta Ilače, Tovarnika, Lovasa, Opatovca, Babske, Šarengrada i Mohova. Okupio se veliki broj naroda koji su izbjegli iz tih krajeva pred naletom jugovojske i srbočetnika, tako da je Ilok bio u totalnom okruženju. Znači do Vukovara samog, gdje smo mi očekivali neki spas od Vukovara, 35 km je samo do Vukovara. Znači sa svih, Ilok je sa tri strane omeđen granicom, jedini izlaz, jedini put i spas nam je bio Vukovar, međutim svi znamo šta je bilo u Vukovaru i kako je Vukovar prošao, tako da Ilok nije imao nikakvu perspektivu. Početkom 10. mjeseca čelnici ovog grada zajedno sa kriznim stožerom su organizirali referendum da se narod izjasni da li je za borbu ili je za progonstvo. Budući da su čelnici imali više pregovora sa vojskom, vojsci je vjerojatno trebao jedan nerazrušen grad. Dogovoreno, to jest izglasan je na referendumu odlazak naroda sa područja grada Iloka. Tako je 17.10. došlo do onog poznatog konvoja i izlaska građana Iloka iz grada Iloka preko teritorija Srbije na slobodni teritorij Republike Hrvatske, gdje smo mi svi koji smo bili aktivno uključeni u obranu mislili da ćemo se mi brzo vratiti, međutim
svi smo svjedoci koliko je taj povratak dugo trajao. I ja mogu ovdje napomenuti da većina mojih kolega koji su 90. i 91. bili u policiji još uvijek aktivno radi na području grada Iloka. Vukovar je priča za sebe, znamo svi što je bilo, kako je bilo, kako se dešavalo. Sam Vukovar, ne kao grad, govoreći kao šira općina, odnosno dio Ilok, Tovarnik, sva sela okolo gdje smo mi u ono vrijeme vršili ophodnje, surađivali sa ljudima na terenu, pokušali odraditi dio posla koji je bio, kažem opet, u sklopu zakona o organima unutarnjih poslova. Koliko smo u tome uspjeli i uspijevali, mislim da je bilo to relativno dobro i dobar je bio cilj. Ali kako je vrijeme odmicalo, tako je i vojska se uključivala, bivša JNA, uz sve one paravojne formacije koje su se formirale na tom terenu, tako smo i mi širili svoj opis poslova, bolje rečeno. Na kraju je došlo do oružanog sukoba, odnosno do rata, kao što i sami znate, govoreći na samom dijelu Vukovara. Nas ovdje policajce u Vukovaru se ne može gledati samo kao isključivo ratnike, nego kao policajce i ratnike. Naime, posebno je složena zadaća policajaca domicilnih, jer smo ovdje imali svoje obitelji o kojima smo skrbili, jer smo bili dužni čuvati sve vitalne objekte u gradu, kako privredne, tako i ostale od velikog značaja za život grada. Morali smo raditi sa onim skupinama ljudi koji su najranjiviji u ratu, a to su civili koji su bili jako uznemireni i često do nas se žalili i obraćali i često probleme rješavali. Također pojačan javni red i mir, javna okupljanja visokog rizika, vršenje očevida, obrada predmeta i prosljeđivanje onih koji su počinili kaznena djela odvjetništvu u Osijek. Naravno da tu moram spomenuti Blagu Zadru koji je po svojoj funkciji bio inspektor za naoružanje i opremu policijske uprave Vinkovci. Dakle, to nije bio pričuvni sastav policije, on je bio doista inspektor. Dakle, i tu je poslan da uspostavi nekakve linije obrane i položaje sa zadatkom, a i neke druge poslove koji meni nisu poznati. Događalo se sporadična pucnjava, sporadični mirobacački napadi koji su se u početku uglavnom događali u noćnim satima, dok je preko dana bio koliko toliko mir. Barikade su bile pokraj ceste da bi se navečer ponovo navukli na cestu. I mi smo kao i svi ostale kolege iz policijske postaje radili redovne policijske zadaće koje spadaju u redovan policijski posao. Međutim, upravo pojavom tih barikada, sporadičnih pucnjava, napade na pojedine barikade itd. polako se ulazi u period rata. To se prvenstveno počelo događati prvo ovdje na ovom području Borova naselja, pa tek kasnije u Vukovaru. I kako je vrijeme odmicalo, tako se lagano to ratno stanje zakuhavalo. Teško je bilo biti tada policajac, jer u stvari niko nije znao kako se postaviti u takvoj situaciji, jer svi su policajci školovani za općenite policijske poslove, međutim za ratne poslove i u ulogu policajca u tome ratu vas niko nije mogao školovati i jednostavno je bilo da se morate nekako snaći i prilagoditi situaciji. Ja i još dvojica kolega, Ljekoslav Katić, koji je nažalost pokojni koji je poginuo u ratu, Zlatko Vitić, smo bili na ovom položaju ovdje Budžak zajedno sa pripadnicima Zbora narodne garde i čuvali smo ovaj dio grada od prodora neprijateljske vojske iz pravca sela Bršadin. Tu smo imali jednu, možda jednu olakotnu okolnost, to je jedna prirodna prepreka za prolaz njihovih oklopnih sestava, to je šuma Đergaj, koja je jednostavno dozvoljavala samo prolaz pješadiji, ali ne i vozilima. I jedan dio ovdje čistine gdje su oni mogli proći prema Vinogradskoj ulici. I isto tako, znači jedan položaj tu na samom kolodvoru željezničkom. Bio sam zapovjednik policije na policijska postaja Lužac, tako smo je nazvali. Bilo je 12 policajaca, nešto mještana,
16. listopada na Lusu smo zarobili tri tenka zajedno sa Horvatom, sa Frenkijem i dragovoljcima iz Đakova. Tako da do 2.11. imali smo velike pokušaje. Je, danas je bilo malo, ali nismo se dali. 2.11. u jutarnjim satima zrakoplov je raketirao Lužac, negdje od 8 pa do 10.30. Topnički napad je bio iz Lipovače. Nismo imali više mogućnosti, nabrojio sam 20-ak, 4 tenka koja su nas okružila. U popodnevnim satima smo se izvukli sa nekolicinom policajaca i mještana na priljevu. Policija je 13. izravno granatirana, gorjela je postaja policije, uprava, sud, sve. Evo ovdje nalazimo se na području Mitnice gdje su bili otprilike, možemo reći, domicilne policijske uprave Vukovar najjači položaj. Ukupno je bilo 4 položaja. Na jednom od ovih položaja zapovjednik Rep je i danas se vodi kao nestao. Što se tiče ostaloga, evo, nalazimo se kod jednog primjera lijepoga gdje je obilježeno, gdje su policajci i policijske uprave Slavonski Brod također branili ovaj položaj, bili u ispomoći i gdje su njihovim poginulima ovdje, evo, digli ovu zavjetnu kapelicu koju upravo sada gledamo. Također bih htio napomenuti da u Vukovaru doista policija imala veliku ulogu i mislim da je opće javno i poznato da su u Vukovaru, Vukovar i Hrvatsku branili i policajci iz policijskih uprava Varaždin i Čakovec i da je to za svaku pohvalu u obrani Republike Hrvatske. Evo, nalazimo se na jednom policijskom položaju policijske uprave Vukovarsko-Srijemske, Griču 7, pod zapovjedništvom Stjepana Klasića, gdje je bilo nas 10-ak policajaca. Ovdje preko puta je Koreja, malo tamo dalje je vojarna. Mi smo bili stacionirani ovdje u trećoj kući. Znači, iza vas je Negoslavci, imate onaj put odakle su oni tukli topovima i tenkovima po nama. Naš zadatak je ovdje bio, znači, preko puta smo bili ja i Rimac, Salvador sami. Na početku do 8. mjeseca, sad ne mogu sjetiti točno koji je datum bio, kada je već bilo tamo opasno, prebacili smo se ovdje preko sa našim kolegama gdje smo njima pružali pomoć. Preko puta, znači u Koreji, tamo smo uništavali tenkove gdje smo ja i Rimac Salvador pohvaljeni od Tuđmana 30.9.1991. godine. Nažalost, Salvador Rimac je završio u bolnici i završio na Ovčari gdje je nađen i pokupan u Zagrebu. 18.11. na svoj rođendan bila je predaja grada Vukovara na Mitnici i tada smo završili u Sremskoj Mitrovici. 18.11. u popodnevnim satima smo predali oružje tamo u doli kod skretanja za novi put skretanja za Vučedol, znači iza memorijalnog groblja. Potom su nas strpali u kamione, autobuse, već kako ko, i odvezeni smo bili na Ovčar. Tu noć su dolazili da nas pobiju i tu noć su dolazili, između ostaloga, ovi ljudi govorili, evo, čulo se nešto di u pozadini, znači negdje neki transportni, neki, odnosno neki bager radi, nešto radi, jel? Kopa rupu. Kaže, evo, ovo se sprema za vas. Sprema se, ono, to ti je onakav osjećaj, kao janje na klanje kad ide, jel? Nemaš osjećaja više, nemaš ništa, jel? I u ranim jutarnjim satima 19. smo transportirani preko Negoslavaca za Sremsku Mitrovicu. Znači, ostali smo živi. Poslije toga, 19. na 20. ili 20. na 21. sad, 19. na 20. se dogodio veliki masakr na Ovčari, što znači da ovaj stroj koji je kopao tu rupu i šta je već bilo, to se bila pripremala rupa za te ljude koji će doći sutra, dan poslije nas. 24.8. smo došli ovdje na položaj jer su krenuli tenkovi od pravca Iloka.
Tu smo poslani na položaj da držimo ovaj dio Iločka ulica i ovaj dio prema Vučedolu. Zapovjednik nam je bio Milan Grejza. Bili smo raspoređeni duž ovoga puta po ovim kućama i podrumima. Imali smo jako velik smo imali teren za pokrivat, jer ovdje izlazimo u špic i onda koliko god pogled seže, mi smo imali veliku frontu. Samo pješadijsko naoružanje smo imali nekakvog topića bez onih nišanskih sprava. S njim i koliko smo imali s čim da radimo, nije bilo baš nekih preciznih pogodaka. Izlazili su nam tu iz dole i tenk kad izađe, samo spusti cijev i po nama, bilo nam je veselo. Ja sam tu bio tegde do 16.10. gdje sam ispred ove kuće stradao, bio sam ranjen, uvatili su me geleri tenkovske, pošpricali po rukama, po nogama. Poslije toga je moje ratovanje ovdje završilo. U ovom podrumu smo bili nas 10 branitelja, policajaca. To je jedno sat i pol su toliko te 120-ke minobacačke padale da smo imali osjećaj ko da svi skupa zajedno sa kućom da skačemo, koliko su to detonacije bile, koliko je to treslo. Sad kad se dogodi razminiravanje, pa negdje ljudi koji rade u razminiravanju naiđu na minu, dignu je, aktivira je stroj, to se ovdje se trese, a to se možda radi tamo kod Bogdanovaca, kod Marinaca, znači to je neki 20 km udaljeno, pa se sve zatrese. A koji je to bio onda, koji je to onda bio događaj, koji je to bio, ne znam kako bi rekao, koji je to i stres za nas bio, non stop to samo pada, koji iz vedra neba kad padaju te granate. Možemo se bili navikli. Bože sačuje. Jesmo se navikli, ali šta je bilo previše. Imali smo jednu anegdotu tu, bili smo u kući kod blizu Resa. Jedan čovjek je imao papagaje, imao je, znao je pričat. I mi, obično prije nego bi eksplodirala minobacačka granata, čuo bi se fijuk onaj njen. I mi čujemo u dvorištu stojimo i čujete fijuk. I mi legnemo dolje, ništa. Opet, ista stvar, 4-5 puta dok nismo skužili da papagaje fičuka, čovječ. To granatiranje našeg voljenog grada Vukovara, je to bilo prekomjerno i je to bilo nešto sasvim normalno granatiranje? Da li je granatiranje uopće normalno? Evo. A danas je moderno to reći, prekomjerno je granatirano. Šta je prekomjerno? A šta je normalno granatiranje? Toliko. Od Vučedola su znali dolaziti to ovim putem dolje, pa su onda ovdje imaju dalje jedna stepenica, tu da se penjali gore i s tim potezom su nas napadali, međutim nismo mogli to baš često odraditi, tako da smo ih svaki put efikasno odbili i to je to. Naravno, tu nas je bilo svega 10 u stvari, tu nam je poginio zapovjednik Pršlja Željko i onda su nam se priključili još dvije djevojke, njih moram spomenuti, one nisu bile u policiji, ali niko ne spominje te žene koje su ratovale zajedno s nama, djevojka Ruža i Janja su se zvale, ne znam im prezimena. One su zaista pokazale izuzetnu hrabrost, naročito kad se dogodilo tu, kad su bili ranjeni naše kolege, pa su one išle da ih donesu nazad tamo, vrate na rezervni položaj da bi mogli ukazati pomoć. Tako. Postrojba je bolje rečeno bilo u Vukovaru. Uz odlaske i dolaske do dana 17.9. kada smo imali smrtno stradale zapovjednike desetine, Bricu i Adrića, kada sam bio ranjen teško, kao pomoćnik zapovjednika tadašnje postrojbe, zapovjednik ranjen, zapovjednici, zapovjednik voda ranjen. Znači, ostali smo, što treba reći, naglasiti na zapovjedniku desetine cijela postrojba. Tad smo očekivali i tad sam i sam očekivao, da sam bio u bolnici kao i drugi ranjenici, da će doći pomoć prvenstveno iz Broda, da ne kažem onda ostali. Gdje smo stalno na vezi i bili sa svojima, govorim područja Slavonskog Broda, ali najveća stvar se desila, a to je, mislim, to je trebalo doživjeti, trebalo je vidjeti bolnicu u kojoj je bilo ranjenih svakakih, mrtvih, svega, ali kad je pukao glas da iz pravca Broda, odnosno pravca Vinkovaca,
u Marince, odnosno Bogdanovce, dolazi jedna grupa tenkova, ta je priča bila cirka 20 tenkova, tako je bilo, dolazi u Vukovar, ljudi nebrojeno, ne zna se broj, ali što se tiče naše policije ovoga, i dijela vojske i inih postrojbi. To je bilo ushićenje, mislim sad da vam kažem da je bilo, da je svako htio ići, onaj koji je mogao i koji nije mogao, i onaj koji ima ruku i nije imao, ali je račun da može, da bi išao dočekat ovoga, naše postrojbe. No međutim, dogodilo se istina Bog da je tu noć 19. Došao samo naš nekadašnji zapovjednik na tenku, ušli su u Vukovar, dogovarali sa zapovjednikom Vukovarske obrane i na kraju cijele priče mi smo se ranjeni izvukli s sanitetom i ovoga kako se ko snašao, izvukli ranjene i mrtve, a postrojba je 25. izašla van. Znači dio postrojbe koji je ostao, nazovimo, u funkciji. Postrojba iz policijske uprave Varaždinske 11.9. 5 autobusa stiglo je u Vukovar. Od toga jedan autobus kojem sam se ja nalazio bila smještena u tekstilnoj školi i imali punktove prema Petrovoj gori, znači kod Krune Mesara, supermarket, Nova ulica, prema vojarni. I prve ukršaje u tom dijelu smo imali kad je bio onaj opći napad na Vukovar, znači 14. gdje smo imali prva stradavanja i nekima su to bila prva općenito borbena dejstva u životu. I tako da taj dio smo dosta teško, znači, primili na sebe, pogotovo kad su stradali naši dečki. Osobno sam bio u Jugoslavenskoj narodnoj armiji u protivoklopnoj jedinici, a pošto je ovaj dio grada bio opkoljen i za ove strane bilo nagomilano dosta oklopa, tražili su takve ljude, znači, koji zna da rukovate. Ja sam se odmah javio i znači odavde od ovog nadvožnjaka, znači tog mosta tu prema Bogdanovcima do Mitnice gore, znači do Vodotornja, po svim ulicama gdje je trebalo, tu sam išao i sudjelovao sam u borbama sa tu domaćim dečkima Vukovarcima. Naravno da su borbe bile nemilosrdne, gotovo iz svake akcije gdje smo išli, neko je nasradao, poginuo. Nas nije bilo puno. Moj prvi pomoćnik je bio tu Vukovarac, Legija Nenad Cinković, koji je također poginuo u jednoj akcije. Ranije sam mislio jednom akcijom od tenkovske granate. No, recimo evo, tu su široke ulice, što se vidi, i svaki moj rof je bio iskopan u sam rub asfalta. Znači ja sam onda kad bi se, znači, ulazio u rof ili izlazio iz njega, imao nekakvih 10 metara, znači, tog prostora kojega sam trebao. U tom rovu mi je bil, znači, moj raketni bacač i sa punjenima. I sam man on malo predahao jednom podrumu, jedan dotrčao unutra, veli gdje ovo je Varaždinac, veli tenkovi ne kreću u ulicu. I sad ja kad sam došao van da pravim, već tenkovi se formirali, oni su već raspalili, znači prema nama, punom žestinom, gotovo bez prekida, iza tenkova išla pješadija, tako da je to bilo vrlo riskantno. Znao sam da moram po svaku cijenu. I uzeo sam se zalet, pretrčao, ušao u rov unutra i on, naravno da su oni mene vidjeli gdje sam uletio. I odmah su iznad mene pucali, tako da ja više nisam imao nijeke šanse da gađam tenka. Onako sam pridigao raketni basač iz, onako, bez da sam nišanio, ispalio jednu granatu prema tenkovima, nadi da bar na kratko stanu, da se sad više nije bilo nekakve mogućnosti i šanse da se zastavim tenkovima i sad da spasim glavu i taj raketni basač. Međutim, tenkovi su dalje išli, čuo sam čak i ove njihove pešadince, kako viču, hvate žive ustaše. Čuo sam da se naši već povlače do, i znao sam, pretpostavio sam da budem ostao sam tu na milost i nemilost, da me budu primili živog. Svaki put kad bi pokušao krenuti van, Rafal od Pama je zatutnio meni iznad glave, tako da nije bilo šanse dati ili riskirati ili da me uhvate živoga unutra.
i nikad prekrižio sam se pa nakon na brzinu i krenuo. Čekao sam kad je tenk opalio, znači ne može me odmah pogoditi, bar stopa i krenuo sam van. Bila je palita cigli, nekakvih 10-15 metara od mene. I u tom trenutku kad sam ja počeo tržati prema dvorištu, tenk je pogodio tu palitu s cigle i od one strahovite detonacije me ja sam odletio na to dvorište, igru na moju sreću. Dolaskom u Vukovaru raspoređen sam na mjesto zapovjednika minobacačke postrojbe koja je imala minobacače 120 mm i 82 mm. Minobacači nisu posjedovali nišanske sprave, neki od njih su bili i ručne izrade, da tako kažem. Mi smo morali se prilagođavati situaciji, tako da smo nišanili pomoću praktički zidarskog alata. Znači, sa vagom zidarskom i sa ono kako kažu, sa klajbom, znači sa viskom. Time smo ciljali, naravno, uzbusalno. Na to nas je naravno natjerala situacija zbog konfiguracije terena i pozicije koje smo se mi nalazili, koja je bila praktički idealna u odnosu za obranu. I branili smo, pošto smo bili locirani u Zrmanjskoj ulici, branili smo praktički 270 stupnjeva oko sebe. Kao takvi bili smo i najveća i najjača postrojba što se tiče i broja cijevi i broja granata na ovom području, znači Borovog naselja. S druge strane, bili smo jedina policijska postrojba koja je u tom dijelu vladala artiljerijom. Pošto je to domena vojske, mi smo bili svi isključivo policajci. Znači, jedan dio je bio nas Varaždinaca, jedan dio je tu, znači, iz policijske uprave Vukovarske. Da ispričam, na primjer, jednu anegdotu u tom dijelu, da smo jednom prilikom u pripremi jednog pješadijskog napada, tenk je krenuo napred, za njime je išla postrojba neprijateljskih vojnika. S obzirom da su oni bili vrlo daleko još od naših linija, prvi borbeni, negdje oko 2 km, odlučio sam se za paljbu po njima sa minobacačem 120 mm. I naravno, pošto još oni nisu formirali svoje kolone, svoj borbeni raspored, mina je umjesto na pešadije uletela točno kroz tenk, kroz kupolu. To je bilo praktički prvi tenk koji je pogođen na tako velikoj daljini od naših linija. Nakon onog pogođenog tenka, kakva je atmosfera bila u našoj postrojbi, s obzirom da smo mi bili nešto malo locirani gore iza prve borbene linije, nakon pogotka, nama je dolazilo dosta momaka, evo, baš ovdje sa Trpinske ceste i drugih čestitati, ne? I sad, pošto smo ja i moj pajdaš Martinčević Štef svirali, znači imali smo i postrojbu gdje se malo opuštalo u noćnim satima, što je bilo veoma važno u psihološkom smislu za ove naše kolege koji su tu bili. I kad je bil pogođen taj tenk, dođe Štef Martinčević k meni i kaže mi: Špaca, kažeš još nekome da smo ovoga zdrmali taj tenk, tu te bom s lopatom žvajznu. Ja pitam, pa kaj ti je Štef, pa kaj bi štel, zake? Veli, pa kaj ne vidiš? Veli, buj nam sve spili. Ja smo mi častili dečke koji su dolazili k nama. Evo to, da damo jedan taj zagorski štih ovdje. S obzirom da smo imali tu Vukovarce, mora sam ih, nažalost, morali su se priučiti brzo našem govoru, da bi mogli složno i organizirano djelovati praktički 270 stupnjeva. Znači, od Koreje tamo, znači od Dunavske obale, pa sve tu do Buđaka, jer nam je pozicija bila idealna za takve stvari. Mi smo tu ostali do kraja, do zadnjih dana u obrani, do 19.11. kada smo počeli pregovore o predaji. Bili smo prisiljeni na to radi ovog dijela prostora gdje su se nalazili ranjenici, oko 500 njih, gdje je bilo i naših kolega. Neprijatelj je taj dan granatirao i pogodio zgradu koja je se zapalila i počela se urušavati, tako da smo bili prisiljeni na bezuvjetne pregovore, u njima sam i ja sudjelovao. Inače, od samog broja naše postrojbe, 21 kolega je poginuo, 5 se još uvijek vodi kao nestali, 119 nas je nakon pregovora i predaje završilo u srpskim logorima. Stajčevo, Begejci, Niš, Sremska Mitrovica. Tamo u Mitrovici, čujte, bilo je
ja ne znam kako bi nazvao to, da li je to peti, šesti, sedmi ili deveti krug pakla. To je, ja sam osobno proveo 5 mjeseci u samici. Poslije toga vojno istražni zatvor Topčider u Beogradu, kazna ova, lomljenje rebara, baš se često sjetim, često puta se sjetim svoga susjeda kada smo došli iz samice u ćeliju, kaže, ja tebe nisam prepoznao. Susjed preko puta znači, pa eto, kuća u kuću gleda, jel, samo cesta dijeli, znači neki 10 metara od kuće do kuće. I ovoga, tamo je u tim samicama, to je bilo nešto, ne znam, nisam još pronašao pravu riječ kako bi to opisao. Ponos je ostao i ja kažem danas kad se spominje, ili kad ljudi hoće reći da jesi ti sudjelovao, jesi bio ili nisi bio, jesam. I ja od toga ne bježim. I činjenica da je to sad, ne sad, bilo je uvijek je bila dika, da smo ovoga rekli ko smo, što smo i čiji smo. I to će, ja mislim, ostati, ja sam to rekao jedno, i moje djeci i jedno, i mali, jer unuk raste, i on će znati i znaće svi iza moji da je djed, tata sudjelovao u ovom ratu, jer, pazite, to sad treba reći i naglasiti. Da li je to bila naša sreća, nesreća ili je povijest tako htjela da mi sudjelujemo direktno u ovome stvaranju ove lijepe naše, koja nije bila, znate sami, koliko godina, odnosno koliko stoljeća. I normalno da je ponos i dika, pa kako god to gledam, ja to gledam kao ponosno. Ja znam, pazite, mi smo živjeli prije rata sa Srbima. Sa Srbima. Rasli zajedno, no, jel, prijatelji, kolege, išlo se to jedni drugima, slavili zajedno i tako dalje i tako dalje. I pitali mene jednom prilikom, ti Srbi ljudi koji me poznaju, kaže, Đukiću, mi smo čuli za tebe da si ti svašta prošao što ne valja. Po pitanju nas, jel, s naše strane. Ja kažem da. Pa kaže, kako ti sad možeš tu s nama sjediti? Ja kažem, to je moja pobjeda. Ja ne mrzim. Mržnja jest jednako breme. Jadan onaj koji nosi breme mržnje. Onoga satire i živoga ukopava u zemlju. A ja vas ne mrzim. I to je moja životna pobjeda. Ja mislim da ću takav i umrijeti. Da neću mrziti nikoga po bilo kojem pitanju. Slijedi na drugom.